Dobar dan svima i dobrodošli na drugi dio predavanja o modeliranju digitalnih sklopova uporabom jezika VHDL. Tema ovog našeg današnjeg druženja bit će modeliranje sekvencijskih sklopova. Započet ćemo priču sa načinima kako modelirati bistabil, pri čemu ćemo se zadržati na ponašajnim modelima i nakon toga ćemo pogledati na koji način modelirati složenije sinkrone sekvencijske sklopove koji kao podlogu imaju model konačnih automata. Pa u tom smislu pogledat ćemo na koji način modelirati Moore-ov stroj s konačnim brojem stanja i Mealy-ev stroj s konačnim brojem stanja. Ok, pa evo za početak krenimo sa jednim jednostavnim sklopom kojeg ćemo na razini koncepta evo zvati jednobitni registar. Što će to biti? Pa to je nekakav sklop, kao što je prikazano na ovoj sličici desno, koji ima jednobitni ulaz, ima jednobitni izlaz i ima ulaz za signal takta. Ovaj simbol ovdje nam govori da će ovaj sklop reagirati na padajući brid signala takta i ono što će napraviti, odnosno što bi trebalo biti njegova funkcija, pa to ćemo modelirati onda jezikom VHDL, jest pamćenje jednog bita podatka. Znači, evo ova žuta kućica, ajmo se praviti da predstavlja memoriju. Znači, koji god podatak dovedemo na ovaj ulaz, u trenutku padajućeg brida želimo da se taj podatak zapamti u ovom registru i da se time automatski pojavi na izlazu. Ok, kako ćemo to napraviti? Pa za početak ćemo krenuti sa modeliranjem sučelja. Dakle, kako korisnik vidi ovaj sklop? Pa to je nekakva crna, odnosno u ovom slučaju nekakva plavkasta kutija koja ima dva ulaza i jedan izlaz. Prema tome započinjemo sa ključnom riječi entity. Primijetite, preskočio sam ovdje deklaraciju biblioteke IEEE koja bi nam ovdje trebala i onog standardnog paketa STD Logic 1.1.6.4 svih elemenata koji su unutra definirani. Znači, fokusirat ću se ovdje samo na definiciju sučelja i arhitekture. Ok, znači kako izgleda sučelje? Sklop sam nazvao registar, znači entity registar is port i što ima? Ima dva ulaza, znači jedan se baš zove ulaz, drugi se zove clock. Evo ga, ulaz.clock, dvotočka in, std logic i ima jednobitni izlaz koji se evo, doslovno zove izlaz, znači izlaz dvotočka out, std logic. Ok, zatvaramo zagradu, točka zarez i end registar, točka zarez. Nakon toga slijedi arhitektura ovog sklopa i rekao sam u ovom uvodnom dijelu, znači pogledat ćemo kako ove sklopove opisivati temeljeći se na ponašajnom modelu. Pa u tom smislu za modeliranje sklopova koji trebaju nešto pamtit, a ovo je jedan takav, bistabili u širem smislu će također biti jedna velika porodica takvih sklopova, njihovo ponašanje ćemo tipično modelirati jednim blokom proces. Pa zbog toga evo otvaram ovdje blok proces i u listu osjetljivosti obavezno trebamo listu osjetljivosti s obzirom da nismo učili druge elemente na koji način regulirati kada će blok proces obraditi ovaj opis koji mu je dan unutra. Znači, što želimo? Želimo svaki puta kada se promijeni signal takta, bilo da ide iz nule u jedinicu ili iz jedinice u nulu, dakle kakva god promjena da se dogodi, želimo da se izvede kod koji smo ovdje stavili unutar ključnih riječi begin i end proces. E sad, za pamćenje, dakle žutu kutiju, znači ovaj komadić memorije, ćemo modelirati jednom varijablom. I primijetite, varijable u VHDL-u su interni elementi bloka proces. Znači, kad započnemo jedan blok proces, prije ključne riječi begin, ako nam u tijelu bloka proces trebaju nekakve varijable, tu ćemo ih definirati. Koristimo ključnu riječ variabla, znači variable, moramo joj dati ime i u ovom konkretnom slučaju ta varijabla će zapravo reprezentirati ovaj zapamćeni bit, znači podatak koji se ovdje pamti i njega ću doslovno zvati stanje, pa sam tako nazvao i varijablu. Znači variable stanje, dvotočka i ona je tipa std logic. I onda dođe ključna riječ begin i sad gledajte, opis je zapravo vrlo jednostavan. Znači unutar ovog if konstrukta pozivamo funkciju falling edge
i kao argument predajemo ovaj signal clock, znači ono što se događa na ulazu clock. Funkcija falling edge je funkcija koja je definirana u paketu Sotodologic 1.1.6.4 i ona nam zna ispitat da li je na ovom ulazu došlo do padajućeg brida. Ako nas zanima onaj suprotan rastući brid, na raspolaganju nam je funkcija rising edge, dakle RISING podlaka EDGE, rising edge. U ovom slučaju, sukladno ovoj slici, znači zanima nas da li je došlo do padajućeg brida na ulazu clock, pa zbog toga ispitujemo, dakle, if falling edge na ulazu clock, then, i gledajte što radimo, znači u varijablu stanje zapisujemo vrijednost koja je na ulazu sklopa. Nakon toga dođe end if i sad konačno posljednja naredba u ovom bloku proces je naredba koja što god piše u ovoj varijabli stanje zapisuje na izlaz, znači na ovaj ovdje, a doslovno izlaz, jel, rekao bih izlaz koji se zove izlaz. Primijetite još jednu stvar ovdje koja je dosta bitna. Ako radimo sa varijablama, vrijednost varijablama dodjeljuje se operatorom dvotočka jednako. Ako radimo sa signalima, a izlaz je dio sučelja sklopa, pa svi ulazi i svi izlazi automatski su istovremeno i signali, znači ako se vrijednost zapisuje signalima, ona se zapisuje operatorom manje jednako, dakle koja nas asocira na ovu strelicu. Što god piše ovdje, postavi na ovaj ovdje izlaz. Recimo, možda je to dobar mentalni model kako gledati na ovaj operator. Još jednu razliku ovdje je zgodno spomenuti, a to je da kad koristimo varijable, pa koristimo operator dvotočka jednako, ne možemo definirati kašnjenja. Znači, varijabli se vrijednost odmah upisuje. Onog trenutka kad je ovaj redak ovdje izveden, varijabla stanje će imati u sebi zapisanu informaciju koja je bila na ovom ovdje ulazu. Kod signala možemo imati kašnjenje, i o tome smo pričali prošli puta, znači mogli bismo reći na izlaz stavi stanje after recimo 10 nanosekundi. Ok, time zatvaramo end proces i time zatvaramo našu arhitekturu. E sad, moja tvrdnja je ovo je model memorijskog elementa. E sad samo treba naučiti kako prepoznati kada u VHDL-u zapravo modeliramo memorijski element. A ključ za razumijevanje toga je vrlo jednostavan. Pogledajte ovaj programski isječak koji smo napisali unutar bloka proces. Ajmo sad vidjeti. U kojim sve trenucima će se ovaj programski kod konceptualno izvesti? A lista osjetljivosti kaže kad god se promijeni vrijednost signala clock. Ok, ajmo sad vidjeti. Recimo da je clock bio 0 i vrijednost se promijenila na 1. Dobro, započinje izvođenje ovog ovdje koda i ispitujemo ako je falling edge na clocku. Falling edge bi značio da je vrijednost sa 1 otišla na 0, ali primijetite to u ovom slučaju nije tako. Znači, krenuli smo u priču sa pretpostavkom da je na kloku bila vrijednost 0, pa je došlo do promjene na 1. Prema tome, je li falling edge? Nije. A onda se niti ovo tijelo if-a neće izvesti. I jedino što će se izvesti je sljedeći redak. A sljedeći redak kaže, pazite, na izlaz postavi vrijednost koja piše u varijabli stanje. Ups, ali sad imamo problem. A što piše u varijabli stanje kad ništa nismo unutra upisali tijekom ovog izvođenja? I vidite, kad god se dogodi takva situacija, onda zapravo znamo da se radi o opisu jednog memorijskog elementa. Znači, prilikom sinteze ovakvog sklopa, recimo u FPGA sklop ili neku drugu programabilnu arhitekturu, sintetizator će analizirati ovaj ovdje opis i kad vidi ovakvu situaciju, onda će reći, ok, moram onda negdje alocirati nekakve memorijske elemente koji će čuvati što je u onom ranijem prolazu bilo zapravo zapisano u ovu varijablu stanje. S druge strane,
Ako je blok proces aktiviran iz razloga što je signal clock imao vrijednost 1 pa ju je promijenio u 0, u tom slučaju primijetite ovaj if će biti zadovoljen, dakle ovaj uvjet će biti zadovoljen, znači signal clock doista sa 1 je otišao na 0, falling edge nad clockom će nam vratiti true, reći će to istina, i tada će se pogledati što je u tom trenutku na ovom ulazu i to će biti zapisano u varijablu stanje. Znači njezina vrijednost biti će ažurirana podatkom koji piše u tom trenutku na ulazu ovog sklopa. I ponovo izvešće se i ova naredba, naravno, a ova naredba kaže, ok, sad što je trenutno zapisano u toj varijabli stanje, a primijetite u ovom slučaju, to je bio onda podatak koji se ovdje našao na ulazu, to će biti zapisano i na izlazu. I ovo je efektivno zapravo jedan bistabil D. Znači, ovo je definicija ponašanja bistabila D. Znači, ako naziv ovog ulaznog porta promijenimo sa ulaz na D i naziv ovog izlaznog porta promijenimo sa izlaz u Q, pa to je zapravo model bistabila D. Znači onda napravite samo istu promjenu u ovom ovdje programskom kodu i imamo model bistabila D. Znači ovo bi bio nekakav najjednostavniji sklop koji pamti jedan bit podatka i shodno tome nazivamo ga jednobitnim registrom. Naravno, poopćenje ove čitave priče bi bio višebitni registar podataka. Evo, ajmo pogledati primjer jednog 8-bitnog registra podataka. Kako bi izgledao njegov model? Pa evo, to je crna kutija koja interno pamti nekakvih 8 bitova informacija. E sad, onda će imati opet ulaz za signal takta, koji nekad djeluje ovdje napadajući brid. Imaće ulaz koji je, međutim, primijetite sad, efektivno 8-bitna sabirnica, dakle 8 bitova informacija ulazi kroz sučelje ovog sklopa što se tiče ovih podataka. I isto tako taj sklop ima 8-bitovni izlaz. Pa kako bi izgledalo njegovo sučelje, znači entity, ajmo ga sad zvati registar 8, recimo is port, i onda što imamo? Znači imamo ulaz koji je in, stdlogic vektor, ovaj puta 7 down to 0, izlaz out, stdlogic vektor 7 down to 0 i naravno nemojmo zaboraviti ulaz za signal takta, znači ovaj clock. Ok, jednom kad smo definirali sučelje, slijedi još arhitektura, ali primijetite, arhitektura je zapravo copy-paste ovog našeg prethodnog modela, jedino što smo varijabli stanje promijenili tip, tako da nije std logic, nego je sada std logic vektor 7 down to 0. Znači ta varijabla pamti 8 bitova podataka. I dalje unutar, nakon ključne riječi begin, dakle struktura je potpuno ista, znači falling edge na clocku, dakle ako se dogodi padajući brid na clocku, tada ažuriramo zapamćenih 8 bitova. Znači u varijablu stanje upisujemo svih 8 podataka koje imamo na ovom ulazu i neovisno o tome sad je li bio falling edge ili nije bio falling edge, što god piše u varijabli stanje, znači tih 8 bitova zapisuje se na 8 izlaza, znači na svih ovih 8 bitova koje imamo ovdje pod nazivom izlaz. Ok, e sad kad smo prokomentirali već ova dva najjednostavnija slučaja, znači jedan bitni registar i sad vidimo ovdje nekakav više bitni registar, pa primjer je bio 8-bitni registar, ovo su zapravo sastavni dijelovi koje ćemo vidjeti i u ostalim bistabilima, odnosno u VHDL modelima strojeva s konačnim brojem stanja. Pa evo idemo pogledati za početak kako bismo opisali jedan bistabil D, još jednom, koji će imati malo naprednije mogućnosti, pa bih htio usput malo prokomentirati kakva je povezanost tog modela već sa strukturom stroja s konačnim brojem stanja, konkretno sa Moore-ovim automatom. I to je lagano vidjeti, znači, kaže ovdje tekst, ako znamo dobro gledat, a ideja je sad da naučimo to. Znači, kako bi izgledao model jednog bistabila D, koji, pazite, ima dodatni sinkroni ulaz za resetiranje.
E sad, što znači da ima sinkroni ulaz za resetiranje? To znači ako ulaz za resetiranje djeluje, onda neovisno o podatku što je na ulazu D, bistabil će se resetirati. Ali kada? Znači kaže sinkron je ulaz, a to znači da djeluje samo kada mu signal takta to dopusti. Pretpostavka je da modeliramo sklop koji reagira na padajući brit signala takta. Na taj način je napisan ovaj ovdje model. Da smo htjeli na rastući brit signala takta, promijenili bismo odgovarajuću funkciju, kako sam komentirao malo prije. No, znači naš bistabil D će onda imati tri ulaza. Znači ulaz D za podatak, sinkroni ulaz reset, znači ako ga želimo resetirati, i ajmo se dogovoriti, recimo ako ga želimo resetirati, onda ćemo na ovaj ulaz dovesti logičku jedinicu. Ako je na ulazu reset logička nula, onda ga ne želimo resetirati, nego želimo da se ponaša kao standardni bistabil D, drugim riječima da pogleda što mu je na ulazu D i zapamti taj podatak. I konačno treći ulaz je ulaz za signal takta. S obzirom da radimo model bistabila, pa evo onda ćemo definirati i oba dva izlaza, znači izlaz Q i izlaz Q komplement, kao što je tipično recimo kad modeliramo bistabile, ponuditi i izlaz na kojem vidimo stanje i izlaz na kojem se javlja komplement stanja. Ok, znači to bi bilo sučelje, kako sad izgleda arhitektura, znači to je opet ponašajna nekakva arhitektura ovog našeg sklopa bistabil D. Što radimo? Ponovo jedan blok proces. Evo, gledajte, znači jedan blok proces i sad kada taj proces treba izvest, ovaj ovdje kod, pa svaki puta kada se signal takta promijeni. Dobro, budući da je to model bistabila D, trebamo pamtiti jedan podatak, pa zbog toga deklariramo jednu pomoćnu varijablu, znači varijabla stanje, koja je tipa std::logic, i sad evo naše standardne strukture, begin, ako je padajući brit, znači falling edge na signalu clock, then, i sad gledajte što radimo, znači slijede ove provjere. Dakle, ako je na ulazu reset vrijednost 1, tada sadržaj varijable stanje mijenjamo tako da unutra upisujemo 0, znači neovisno o tome šta je na D. Nije bitno, zato što reset je aktivan. Znači, korisnik želi resetirati bistabil. Znači, onda ćemo u varijablu stanje upisati nula. Inače, dakle, ako reset nije u jedinici, onda u varijablu stanje upisujemo podatak s ulaza D. Znači, ako je tu nula, sljedeće stanje će biti nula, ako je tu jedan, sljedeće stanje će biti jedan. I to sve radimo, pazite, unutar ove provjere. Je li falling edge? Znači, to su sinkroni ulazi. Reset u ovom slučaju djeluje sinkrono, samo kada mu signal takta to dopusti. Ok, i jednom kad smo ili izveli ovaj dio koda, ili ga preskočili, zato što nije bio falling edge, neovisno o tome, vidite, definiramo naše izlaze. Znači, na izlaz Q postavljamo sadržaj varijable stanje, na izlaz Qn postavljamo podatak koji dobijemo primjenom operatora not nad sadržajem varijable stanje. Znači, primijetite, ovdje već računamo nešto i to postavljamo onda na naše izlaze i tu onda imamo end proces. Ok, e sad, kako je ovo vezano sa pričom o Moore-ovom automatu? Pa, podsjetit ću vas na sličicu koja postoji u službenoj prezentaciji, znači kako izgleda struktura Moore-ovog stroja s konačnim brojem stanja. Znači imamo registar i taj registar pamti trenutno stanje. Zatim imamo jedan kombinacijski sklop koji na temelju ulaza i trenutnog stanja predlaže što će biti sljedeće stanje. I konačno imamo drugi kombinacijski sklop koji na temelju trenutnog stanja govori što će ići na izlaze. I sad, ok, primijetite, znači, ovaj blok proces uparen sa varijablom stanje zapravo čini jezgru ovog ovdje registra. I znači ovaj ovdje dio koji kaže ako je falling edge nad klokom, tada nešto upisujem u stanje, inače stanje ne diram, to je zapravo model registra, to smo vidjeli malo prije. Ok, ali sad ovdje se događa više stvari, znači ovo nije samo model registra, nego sad trebamo primijetiti još jednu stvar. Dakle, ako je falling edge, ažuriram stanje, inače ga ne ažuriram, to je osnovni model registra. E sad, kako ažuriram stanje?
Pa gledajte sad ovaj dio koda. Ovaj dio koda kaže ajmo pogledati što je na ulazima, a teoretski bismo mogli pogledati i koja je trenutna vrijednost stanja. I na temelju toga računam što ću postaviti kao sljedeću vrijednost stanja. Pa vidite, to je upravo ovaj ulazni kombinacijski blok. Dakle, ovaj ovdje model ovih nekoliko redaka je de facto ovaj ovdje ulazni kombinacijski sklop. Jedino što ovdje ne vidimo ovu ovisnost trenutno. Dakle, ne vidimo da ovaj rezultat izračuna ovisi i o tome u kojem smo stanju trenutno, ali to je zato što trenutno gledamo model bistabila D. Pa bistabil D, njegovo sljedeće stanje ne ovisi o trenutnom stanju, nego ovisi samo o tome što je dovedeno na ulazima, pa je ta veza ovdje izgubljena. Pokazat ću vam je kasnije na primjeru modela bistabila T. Ok, znači ovaj ovdje dio je zapravo ugrađen ovaj ovdje ulazni kombinacijski sklop. A gledajte sad ova zadnja dva retka, kaže ja imam dva izlaza. Dakle, registar mi pamti stanje i sad imam dva izlaza, izlaz Q i izlaz Qn, i sad tu imam nekakvu logiku koja je čisto kombinacijsko sklopovlje koje kaže kako se računaju vrijednosti ovih izlaza. Pa prvi redak kaže na izlaz Q postavi što god piše u registru, znači postavi trenutno stanje. Na izlaz Qn postavi, ok, izračunaj komplement trenutnog stanja i to zapiši na izlaz Qn. Znači, primijetite, ovaj model bistabila D, zapravo već možemo u njemu prepoznati osnovnu strukturu Murovog stroja s konačnim brojem stanja. Da bismo to učinili malo vidljivije, evo ja sam ovdje malo restrukturirao ovaj kod, tako da sam uz varijablu stanje uveo još jednu. Dakle, sad imam dvije varijable, jedna se zove stanje, druga se zove prijedlog. I prokomentirat ću da činjenica da ovdje imam dvije varijable ne znači da modeliram dva bistabila. Zbog stanja će nastati bistabil, zbog prijedloga neće, ali vratit ću se na to za trenutak. Ajmo samo vidjeti kako sam ovo restrukturirao. Znači, što radim? Gledajte prvi dio koda. Dakle, taj prvi dio koda radi neovisno o tome što se s klokom događa. Znači, čim se blok proces krene izvoditi, što pogledamo? Pa ako je reset 1, tada u prijedlog zapisujemo 0, inače u prijedlog zapisujemo D. Znači, to je efektivno prijedlog sljedećeg stanja. Okay? Dakle, if reset je 1, prijedlog je 0, else prijedlog je D, end if. E sad imamo drugi blok, a drugi blok kaže, ajde pogledaj je li bio padajući brid na signalu takta. Ako je, tada ažuriraj zapamćeno stanje ovim prijedlogom. Inače, zapamćeno stanje ne diraj. Jel? Ako nije falling edge, ovo tijelo se ne izvodi. Pa što god je bio sadržaj varijable prijedlog, nije bitno. I zatim treći dio kaže, ok, sad postavi na izlaz Q stanje, a na izlaz Qn not stanje. Ok, prvi blok, evo ga, ulazni kombinacijski sklop. Računa prijedlog, vidite ova sa crvena strelica je zapravo sadržaj naše varijable prijedlog. Sljedeći blok, znači tri retka, ako je falling edge na kloku, ažuriraj stanje, inače ga ne diraj, registar. Dakle, što god je na ulazu registra, to je naš prijedlog, ako je padajući brid signala takta, upiši unutra, inače ne diraj. I sljedeća dva retka, vidite, izlazni kombinacijski sklop. Znači, na temelju trenutnog stanja, to je ova strelica sad, znači na temelju trenutnog stanja, na izlaz Q postavi taj podatak, znači stanje, na izlaz Qn postavi vrijednost koju dobiješ invertiranjem, dakle komplementiranjem stanja. Ok. Ajmo pogledati ovo na primjeru bistabila T. Znači, to sam isto malo prije najavio. Ovdje će nam sad biti činjenica da ovaj ulazni kombinacijski blok uzima u obzir i ulaze i trenutno stanje vidljivija. Ok, znači ako se radi o bistabilu T, onda u sučelju imamo ulaz T. Opet sam dodao ovaj sinkroni ulaz za resetiranje. I, dobro, signal takta je tu, znači to su ulazi, Q i Qn su izlazi. Kako izgleda arhitektura? Znači ponovo jedan blok proces.
Ok, jedan blok proces, ajmo vidjeti. Znači, opet, tijelo se izvodi kad god se promijeni signal clock. Znači, bilo da ode sa 1 na 0, bilo da ode sa 0 na 1. Imamo varijablu koja pamti stanje, znači ona je tipa SVT logic. I sad što radimo? Evo, ovdje sam opet napravio model koji odgovara onom početnom, dakle ne onom razrađenom, ali prepoznat ćemo svejedno sve dijelove unutra. Dakle, ako je falling edge na kloku, znači ako je padajući brid na ulazu za signal takta, tada, i sad gledajte što radimo, znači ako je reset 1, dobro, tada u stanje upiši vrijednost 0, a inače u stanje upiši vrijednost koju dobiješ kad obaviš logički isključivo ili sa podatkom koji je na ulazu T i sa trenutnim stanjem. Vidite, sad ovaj ulazni kombinacijski sklop, znači govori što treba zapisati u stanje. Pa kaže, ako je reset 1, onda upiši 0. Inače, znači ako reset nije 1, onda pogledaj što je još na ulazu T i pogledaj koje je trenutno stanje. Napravi exili toga i to je onda sljedeće stanje koje će biti zapisano u registar. Ok, i sad nadam se da je ovdje vidljivija upravo ova opća struktura Moore-ovog automata. I jednom kad smo promijenili stanje ili nismo promijenili stanje, onda ćemo u Q i Qn zapisati odgovarajuće vrijednosti, dakle stanje i not stanje. I sad me ovo podsjetilo da sam zapravo zaboravio prokomentirati, vraćam se evo natrag na ovaj prethodni primjer. Znači, moja tvrdnja je bila, iako imam dvije varijable, nastaće samo jedan bistabil. Zašto? Zbog stanja. Pa zašto zbog varijable prijedlog neće nastati bistabil? Pa ajmo vidjeti, kad god se ovaj blok proces krene izvoditi, što se događa? Pa ako je reset 1, dakle izvodi se tijelo, jel? Ako je reset 1, u prijedlog se upisuje 0. Inače, u prijedlog se upisuje što god je na ulazu D. Primijetite, izvođenjem ovog ovdje koda, jednom kad je ovo izvedeno, u varijablu prijedlog nešto je upisano. I mi kasnije kad ju ovdje čitamo, ne može se dogoditi ona situacija od malo prije koju smo imali, gdje smo rekli, ok, u nekim situacijama niko ništa neće upisati unutra, pa moramo dohvatiti vrijednost koja je prethodno bila zapisana. Tu za varijablu prijedlog naprosto nije istina. Svaki puta kada blok proces, kada krene njegovo izvođenje, zbog načina kako smo napisali ovaj ovdje dio koda, u varijablu prijedlog nešto ćemo upisati. Ako je reset 1, upisat ćemo vrijednost 0, ako reset nije 1, upisat ćemo podatak koji je na ulazu D. I nakon ovih nekoliko redaka, kojim god putem da smo išli, sadržaj varijable prijedlog ovim putem je sigurno ponovo definiran. I nigdje nema potrebe da se pamti koja je bila prethodna vrijednost te varijable. Ok, dobro. Prokomentirali smo znači i ovaj model bistabila T. E sad, jednu od stvari koju treba prokomentirati jest i pojam dodatnih asinkronih ulaza. I ja sam sad razradio malo model ovog bistabila T, tako da sam dodao čak dva asinkrona ulaza, jedan za postavljanje i jedan za brisanje. E sad, što ovdje treba reći? Dakle, znači, za razliku od prethodnih slučajeva, ova dva ulaza djeluju, vidite, ovo sad naglašavam, asinkrono. To znači nije nužno da im signal takta dopusti djelovanje onog trenutka kada ih korisnik aktivira, neovisno o tome što se događa sa signalom takta, oni će djelovati. E sad, ok, trebao sam ovdje sličicu možda nacrtati sa strane još da vidimo malo kako bi sučelje ovog sklopa izgledalo. Dakle, kako korisnik aktivira ovaj ulaz set?
Pa može ga aktivirati postavljanjem vrijednosti 1 ili vrijednosti 0 na ovaj ulaz. Kako aktivira ulaz za reset, za resetiranje? Opet, može postavljanjem vrijednosti 1 ili postavljanjem vrijednosti 0. Evo, ja ću pretpostaviti za potrebe ovog primjera koji sam napisao ovdje da korisnik ove asinkrone ulaze aktivira dovođenjem logičke jedinice na odgovarajući ulaz. I sad se postavlja još sljedeće pitanje, a to je što ako korisnik aktivira oba ulaza? Znači, što u situaciji ako na set postavi jedinicu, čime poručuje zapravo bistabilu da postavi svoje stanje, drugim riječima upiši jedan unutra, jel? I ako na reset dovede jedinicu, drugim riječima želi resetirati bistabilu, kaže upiši nula kao trenutno stanje. Što ako su oba ulaza aktivna? E sad, moramo se dogovoriti što ćemo napraviti, jel? I onda zapravo definiramo prioritet između tih asinkronih ulaza. Pa ovdje konkretno ćemo imati situaciju, recimo da je ulaz za brisanje većeg prioriteta. E, sad oboružani onda ovim informacijama, ajmo vidjeti kako bi izgledao model ovog bistabila. Dakle, u sučelju ćemo imati uz ulaz T dva dodatna ulaza set i reset i primijetite ovdje se ne vidi da li oni dijelu sinkrono ili asinkrono. To su naprosto ulazi našeg bistabila. Zatim slijedi arhitektura i u arhitekturi ponovo, znači naš blok proces, ali primijetite sad što sam ovdje morao napraviti. Dakle, u listu osjetljivosti sam morao dodati uz signal takta i sve asinkrone ulaze. Znači, budući da set i reset djeluju neovisno o signalu takta, onda želim da ovaj blok proces provede ove proračune i potencijalno promijeni sadržaj varijable stanje i što se događa na izlazima svaki puta kad se promijeni signal takta, ali isto tako svaki puta kada se promijeni vrijednost na ulazu set, odnosno vrijednost na ulazu reset. Dobro, imamo varijablu stanje koja će pamtiti stanje i sad evo naše koda. Znači, prvi if koji ovdje imam ispituje je li reset 1. I odma ako je, odma ažurira trenutno stanje. Znači, ažurira varijablu stanje upisujući unutra vrijednost 0. E sad primijetite, ovdje nismo provjerili da li je istovremeno bio i padajući bris signala takta. Znači, neovisno o signalu takta, onog trenutka kad je reset u jedinici, ovaj kod će u varijablu stanje upisati vrijednost 0. A onda imamo dalje else if. I sad primijetite prioriteti, jel, kako smo ih ovdje riješili. Ako je reset aktivan, onda idemo ovom granom i kaže upiši nula u stanje. I onda je to to, dakle dalje nije bitno. A ako to nije istina, dakle ako reset nije aktivan, onda kažem ajde provjeri sad što je sa setom, pa možda je set aktivan. Ako je set u jedinici, ok, onda djeluje ovaj ovdje dio koda, znači onda u varijablu stanje upisujemo vrijednost 1, drugim riječima postavljamo bistabil. E sad, ako nije niti to, dakle ako korisnik niti želi resetirati bistabil, niti ga želi postaviti, setirati, onda else if, ajmo vidjeti je li možda padajući bris signala takta. Ako je padajući bris signala takta, a onda se ponašaj kao normalan bistabil T. Znači, pogledaj što je na ulazu T i na temelju trenutnog stanja i vrijednosti koja je na tom ulazu, ažuriraj stanje u nekakvo potencijalno novo stanje. Primijetite da ovaj ovdje redak zapravo predstavlja jednadžbu promjene stanja bistabila T. Znači, ovdje efektivno piše Qn plus 1, znači ono sljedeće stanje, je TXOR Qn. Pa to je ona standardna jednadžba promjene stanja bistabila T. I sad, evo, možda zgodno je na ovom mjestu i komentirati, dakle, kako izgleda ponašajni model jednog bistabila, pa ako znate njegovu jednadžbu promjene stanja, onda u ovaj uvjet, jel, falling edge, rising edge, ovisi što već ispitujete, samo zapišete jednadžbu promjene stanja i gotovi ste sa modeliranjem.
Ok, i nakon toga dolazi ovaj standardni dio koji kaže, ok, sad u Q stavi stanje, u Qn stavi not stanje. Znači, primijetite, u ovom slučaju imamo model jednog bistabila T koji je sinkron, bistabil sam po sebi je sinkron. Zašto? Zato što svoj osnovni ulaz, a on je bistabil T, pa njegov osnovni ulaz je ulaz T, sluša samo kada mu signal takta to dopusti. Znači, u ovom konkretnom slučaju, napadajući brit signala takta. Ali taj sinkroni bistabil ima još dva dodatna asinkrona ulaza. Znači, jedan je za postavljanje, drugi je za brisanje. I ovaj programski kod smo napisali tako da je ulaz za brisanje većeg prioriteta. Ok, ono što vama dajem za domaću zadaću je da razmislite kako biste, recimo, promijenili ovaj kod tako da korisnik ulaze za set i reset aktivira dovođenjem logičke nule, a ne logičke jedinice na ulaze. Jel, što bi se promijenilo u ovom ovdje bloku procesa? Dobro. Prioritete možemo riješiti na više načina. U smislu pisanja programskog koda. Znači, koji je od ovih naših asinkronih ulaza asinkroni ulaz većeg prioriteta? Pa prošli primjer je to riješio na jedan način. Evo novog koda koji modelira identičan bistabil. Dakle, sve je isto na onom konceptualnom, na konceptualnoj razini. To je i dalje bistabil T, sinkroni bistabil T sa dva asinkrona ulaza za set i reset. Reset je asinkroni ulaz većeg prioriteta. Međutim, opis izgleda drugačije. I to je u redu. Dakle, mi istu stvar možemo na više načina opisati. Što je ovdje promijenjeno? Ajme što sam napravio. Ok, dakle, ovo prebaciti tu gore. Dakle, ovo mi je sad PDF, pa ne mogu mijenjati uživo. Znači, ovo nije trebalo završiti u Falling Edge-u, ovo je trebalo završiti gore u listi osjetljivosti. Znači, tu piše proces clock zarez set zarez reset. I ajmo se sad praviti dalje da ovo ne vidimo na ovom mjestu. Znači, što imam? Gledajte, prvi dio bloka proces. Kaže, ajde ispita je li falling edge na clocku. Znači, tu samo clock piše. Je li falling edge na clocku? Ako je, ažuriraj stanje. Tako da stanje postaviš na TXOR stanje. End if. I sad više nije bitno nakon ovoga je li falling edge ili nije. Sadržaj varijable stanje ovime je možda promijenjen, možda nije. Ali nakon toga slijedi sljedeća naredba. Ta kaže, ajde provjeri je li reset 1. Ako je, u varijablu stanje upiši 0. I sad pazite, nije bitno ako smo malo prije ustanovili da je falling edge, ažurirali stanje na temelju trenutnog stanja ulaza T, ako je istovremeno reset bio 1, već sljedeći redak će pregaziti što god je bilo zapisano u varijablu stanje vrijednošću 0. Ako reset nije u 1, onda ajde provjeri je li set 1. Ako je set u 1, ok, onda u stanje upiši 1. I jednom kad smo gotovi sa ovim svim, na izlasku stavi stanje, na izlasku n stavi not stanje. Ponovno, reset i set su asinkroni ulazi. Vidite, oni djeluju neovisno o tome je li bio falling edge ili nije. Ovo ispitivanje se radi neovisno o tome je li se dogodio falling edge ili se nije dogodio. Također, primijetite ponovo, ulaz za reset je jači od ulaza za set. Ako oba djeluju, ulaz za reset će nadjačati. Znači, on će definirati što ide u stanje. Samo ako reset ne djeluje, a set djeluje, on će definirati što ide u stanje. I sad primijetite, ako bilo koje od njih djeluje, onda nije bitno što je bilo na ulazu T, zato što eventualna korekcija promjena koja se ovdje dogodila bit će već u sljedećem trenutku pregažena konačnim podatkom koji određuju onda ovi asinkroni ulazi i tek tada se taj podatak postavlja na izlaze ovog sklopa. A evo vam sad još jednog načina kako možemo ovo napisati. Evo opet će biti ono vizualno drugačije, a imat potpuno isti efekt. Gledajte sad što sam napravio. Znači, ako je falling edge, i opet, dakle, ista stvar, ali sad vidite, copy-paste je bio, znači ovo tu gore treba ići u listu osjetljivosti, a ovdje piše samo if falling edge na clocku, tada stanje je TXOR stanje, end if. Ok, to je prvi dio koji možda ažurira stanje, možda ne. Dakle, ovisno o tome je li bio falling edge ili nije.
Ali gledajte, nakon toga imamo novi if. E sad, ovaj ispituje li setu 1? Ok, ako je, on će odrediti što ide u stanje. Ako je i falling edge bio na signalu takta, onda ako je set u 1, on će pregaziti što god da je falling edge ovdje unutra upisao. Znači, set je ono jači, asinkron je ulaz, nadjačava signal takta. Ok, ali gledajte, sad imamo end if. Znači, sad nije else if ovdje, nego end if. Dakle, ako je set 1, u stanju upiši 1 end if, a onda kaže, a sad konačno pogleda još je li možda reset 1. Ako je, u stanju upiši 0. I sad vidite ako djeluju i set i reset tijekom izvođenja i neka je čak i falling edge. Što će se dogoditi? Dakle, u ovom retku najprije će se varijablo ažurirati na temelju ulaza te i trenutnog stanja, onda u ovom retku će se to pregaziti jedinicom i onda u ovom retku će se to pregaziti nulom. Njegova je zadnja. Dakle, ako reset djeluje, vidite, njegova je zadnja. I taj podatak će onda odrediti ono što zapravo ide na izlaze ovog ovdje sklopa. Evo, toliko o modeliranju bistabila, znači o ovim osnovnim modelima, ajmo tako reći. Razmislite kako biste modelirali Jotka bistabil, još kao recimo jedan od primjera. Unutar onog i falling edge recimo dijela možete napisati narudžbu promjene stanja, ne morate. Mogli biste koristiti case da pogledate po slučajevima, mogli biste sa if ispitati nekakve vrijednosti trenutnog stanja, trenutnih ulaza i onda definirati što treba biti zapisano zapravo kao sljedeće stanje. Ok, ono što nam je ostalo pogledati još u nastavku jest jedan primjer kako modelirati jedan općeniti Murov automat, odnosno Murov stroj s konačnim brojem stanja, i za to će nam generalno trebati tri bloka proces. Zašto? Evo, ovdje sam ponovo nacrtao pa malo doradio još opću strukturu, dakle šematski prikaz de facto strukture jednog Murovog stroja s konačnim brojem stanja. Znači, centralni dio čitave priče je registar i taj registar pod djelovanjem signala takta upisuje ono što mu je dovedeno kao prijedlog sljedećeg stanja. Dakle, evo ovaj oblačić kaže prijedlog sljedećeg stanja. E sad, na temelju čega se računa prijedlog sljedećeg stanja? Pa na temelju ulaza, znači što je dovedeno na ulaze sklopa, i na temelju trenutnog stanja. Vidite, na izlazu registra je trenutno stanje. I sad trenutno stanje plus ulazi sklopa koriste se za definiranje prijedloga što treba postaviti kao sljedeće stanje. Hoće li taj prijedlog biti uvažen ili ne? Pa neće tako dugo dok se ne dogodi djelotvorna promjena na signalu takta. Sad, ovaj simbol ovdje kaže da je ta, recimo, rastući brid. Znači, ovo djeluje na brid, nema ono kružića, pa to bi bilo na rastući brid. S druge strane, da smo ovdje imali kružić, onda bi to bilo na padajući brid. Ok, a onda vidite, na temelju trenutnog stanja, ovaj drugi kombinacijski sklop samo računa što će biti izlaz iz sklopa. Znači, to je ona čitava priča koju smo malo prije već ispričali, analizirajući onako malo pažljivije strukturu bistabila D i bistabila T kroz njihov ponašajni opis. Dobro, svaka od ovih sivih kućica u našem VHDL-u u općem smislu će zapravo biti jedan blok proces. I sad ovdje već vizualno lijepo možete vidjeti što će biti u listi osjetljivosti svakog od ovih bloka proces. O čemu oni ovise? Dakle, to je pitanje. Pa ovaj prvi će u listi osjetljivosti imati ulaze sklopa, imat će trenutno stanje. Kad god se promijene ulazi ili trenutno stanje ili oboje, treba na novo vidjeti koji je prijedlog sljedećeg stanja. Registar će imati samo signal takta, zato što ovo upisivanje radi na brid signala takta. Eventualno, ako registar ima možda asinkroni ulaz za resetiranje, recimo, onda bi on bio u listi osjetljivosti. Konačno, ovaj izlazni kombinacijski sklop, znači on će u svojoj listi osjetljivosti imati samo trenutno stanje, evo ga, i to se krasno vidi sa ove slike. Ok,
Što ćemo napraviti? Pogledat ćemo to na primjeru modeliranja evo ovog Murovog automata. Ovaj Murov automat imate i u službenim slajdovima, znači od tamo sam uzeo upravo ovu sličicu. I idemo sad pogledat. Znači ovaj automat je automat koji ima tri stanja, ima jednobitni ulaz. I vrijednosti tog jednobitnog ulaza su na lukovima ovdje napisane. Znači, ako sam u stanju S0 i na ulazu čitam 0, ostajem u stanju S0. Ali pazite sad ovo, ostajem u stanju S0. Vidite, tu smo. Predlažem da sljedeće stanje bude S0. To će biti zadaća ovog kombinacijskog sklopa. Znači, on će morat raditi ovu analizu. Znači, ako sam u S0 i na ulazu vidim 0, predlažem da sljedeće stanje bude S0. S druge strane, ako sam u S0, a na ulazu vidim 1, predlažem da sljedeće stanje bude S1. Znači, ovaj luk, zapravo ova informacija kamo bi taj luk trebao ići, jel, mora se pojaviti ovdje. To je prijedlog sljedećeg stanja. E sad, kada će on biti usvojen? Pa na djelotvorni brit signala takta. Recimo ovdje na rastući brit kad se dogodi, onda će to biti upisano u registar i time će naš automat napraviti tu promjenu stanja. Ok, a sad gledajte dalje, Murov automat, izlazi su ovdje unutra. Znači, izlazi su funkcija stanja kod Murovog automata, i onda ih pišemo izravno u samom kružiću. Znači, ako sam u stanju S0, izlaz mora biti 1. Ako sam u stanju S1, izlaz mora biti 0. Ako sam u stanju S2, izlaz mora biti 0. Pa vidite, to je sve što ovom kombinacijskom sklopu treba. Znači, u kojem sam stanju i na temelju toga ja znam reći što treba ići na izlaz. Ajmo sad pogledati, znači baš za ovaj konkretan slučaj, kako će izgledati, ali puni opis VHDL-a, znači puni VHDL opis ovog modela. Library use, ok, sučelje, znači prvi korak. Imaćemo jedan ulaz, evo, tu smo ga nazvali input 0, znači on je in, STD logic, imaćemo jedan izlaz, dakle jedan bit ulaz, jedan bit izlaz, y out, STD logic, i imaćemo ulaz za signal takta, znači naš clock koji je in, STD logic. E sad, arhitektura, znači bit će ponašajna i sastojat će se od tri bloka procesa. Međutim, pazite što će nam trebati. Ajmo se vratiti na ovu sličicu. Vidite, ova informacija će mi trebati. Znači, negdje ću morat moći pohraniti prijedlog sljedećeg stanja. Isto tako, negdje ću morat moći zapisat koje je trenutno stanje. I to će biti dva interna signala. Evo ga ovdje, vidite u arhitekturi, znači Architecture Behavioral of Automat 1 is, dva interna signala, signal state present i state next. E sad, kojeg tipa će biti? Pa bit će nekakav STD logic vektor. E sad, moramo se samo dogovoriti. Što? Pa kako ćemo kodirati stanja? Znači, imamo tri stanja, S0, S1, S2. Jedan bit nam za to nije dovoljan, teorijski minimum su dva bita. Dakle, trebat ćemo barem dva bita. Sad mogli bismo koristiti i nekakav kod koji koristi više bitova. Ali evo u ovom primjeru, recimo, koristit ćemo kod koji svakom stanju pridjeljuje jednu dvobitnu kodnu riječ. Zbog toga će ovi interni signali, state present i state next, znači idemo ih još jednom pogledat, state present, vidite, trenutno stanje, i state next, znači prijedlog sljedećeg stanja, bit će dvobitni STD logic vektori. I tako smo ih ovdje definirali. Znači STD logic vektor 1 down to 0. Evo nam u nastavku tablice kodiranja stanja. Gledajte, definiramo tri pomoćne konstante, tako da možemo koristiti dalje u kodu ova simbolička imena, S0, S1 i S2. To su STD logic vektor 1 down to 0 konstante, S0 ima vrijednost bitova 1, 1, S1 ima vrijednost bitova 0, 1, S2 ima vrijednost bitova 1, 0. Ok, je li S0 morao ovdje imati 1, 1? Ma nije. Dakle, rekli smo, koristit ćemo dva bita. I sad koliko kodova možemo osmisliti? Pa imamo tri simbola, S0, S1 i S2. Ta tri simbola moramo im dodijeliti
moramo oformiti jedan dvobitni kod. Pa za S0 možemo odabrati jednu od četiri kombinacija, znači 0, 0, 0, 1, 1, 0 ili 1, 1. Za S1 jednu od preostale tri, za S2 jednu od preostale dvije. I koliko, na koliko načina onda možemo oformiti kodove? Pa ovdje konkretno znači na 4 faktorijela, 4 puta 3 puta 2. Ovo je samo primjer jednog koda, znači ovaj konkretan primjer ovdje kaže neka stanju S0 pridijelimo kodnu riječ 1,1, stanju S1 kodnu riječ 0,1, stanju S2 kodnu riječ 1,0. Ok, i sad gledajmo blok proces po blok proces. Ovaj prvi blok proces koji ovdje vidimo je blok proces koji predlaže sljedeće stanje. Znači, on će dobiti u listi osjetljivosti ulaz sklopa i dobit će trenutno stanje. Kad god se ulaz mijenja, kad god se trenutno stanje mijenja, on se mora izvest kako bi predložio što će biti sljedeće stanje. I ajmo sad vidjeti kako je to napravljeno. Znači, blok proces dobiva ulaz i dobiva state present. Znači, to je ovaj interni signal koji čuva trenutno stanje. I što sad radimo? Begin. Znači, evo jednog case-a. Dakle, case state present. Ajmo vidjeti u kojem smo stanju. Ako smo u stanju S0, okay, ako smo u stanju S0, pazite, zadaća ovog bloka procesa je odrediti ovaj prijedlog sljedećeg stanja. Pa onda što kažemo? Ajmo vidjeti. Ako je input 0 jednak 0, tada state next treba biti S0. Dakle, tada prijedlog sljedećeg stanja je da ponovo odemo u S0. Jel? To je ovaj ovdje loop. Inače, predlažemo da sljedeće stanje bude S1, jer to kaže naš diagram. Znači, ako je ulaz 0, ako je input 0, 0, tada sljedeće stanje, loop, kaže treba biti S0. Inače, je, ok, naravno, input 0, inače 1. I tada sljedeće stanje predlažemo da bude S1. S druge strane, when S1, znači ako je trenutno stanje S1, ok, ako je input 0, 0, predlažemo da sljedeće stanje bude S1. Vidite, if input 0 je 0, predlažemo da sljedeće stanje bude S1. Inače, sljedeće stanje treba biti S2. Inače, sljedeće stanje treba biti S2. Isto imamo za S2. Slično imamo za S2. I when others, ako stanje nije niti S0, niti S1, niti S2, u tom slučaju resetiramo de facto automat, znači kažemo, predlažemo da sljedeće stanje postane stanje S0. E sad, kako je teoretski moguće da trenutno stanje nije niti S0, niti S1, niti S2? Pa ako pogledate signal state present, znači on je tipa STD logic vektor. Sjetite se, STD logic sam po sebi, osim vrijednosti 0, 1, koje mi ovdje koristimo u ovim kodnim riječima, ima još sedam drugih vrijednosti. Između ostaloga i onu vrijednost u o kojoj smo pričali u prošlom predavanju. Što znači da dvobitni vektor efektivno ima 9 puta 9 je 81 moguću kodnu riječ koju možemo napisati sa 9 simbola puta 9 simbola, odnosno 9 vrijednosti puta 9 vrijednosti. Mi smo u ovom case-u pokrili samo 3 slučaja. Znači, kad je taj dvobitni vektor 1, 1, 0, 1 ili 1, 0. A što je sa preostalih 70 i kusur kombinacija? Znači, tome služi ovaj when others. A to između ostaloga znači i pazite u trenutku kad ovo uključimo, ako nismo inicijalizirali, state next i state present će biti u. Znači ovo je dvobitni vektor, pa će oba dva bita biti postavljena na onu vrijednost u. Pa to će nas ovdje onda spasiti, jer u tom slučaju prvi puta kad se ovo izvede, prijedlog sljedećeg stanja će biti da se vratimo u S0 i da od tuda onda nastavimo dalje sa radom. Dakle, ovo je naš blok proces koji odgovara onom prvom i primijetite kombinacijskom sklopu. Znači, ovo je čisti kombinacijski sklop. Zašto? Svakim putem, kad god se blok proces ova izvede, svakim prolazom,
mi nešto zapišemo u state next i to je prijedlog, da, to je prijedlog sljedećeg stanja, nešto zapišemo u state next. Nema puta kojim se može izvesti ovaj blok proces jednom kad je pokrenut, a da nismo unutra upisali koju vrijednost treba poprimiti ovaj interni signal state next. Prema tome, ne treba memorija, nije memorijski element, to je običan kombinacijski sklop, to je Boolova funkcija. Dakle, to je doslovno Boolova, to je, ok, Boolova, to je više izlazna Boolova funkcija. Znači, to su efektivno dvije Boolove funkcije, dva bita definiramo, jel? State next od 1 i state next od 0. Znači, to su efektivno dva bita, ali to su dvije Boolove funkcije definirane nad input 0 i nad state present, nad tri varijable. Čista Boolova funkcija, kombinacijski sklop. Evo nam sljedećeg bloka proces. Ovaj blok proces je blok proces koji modelira ovaj kombinacijski sklop. Vidite, on pogleda što je, koje je trenutno stanje i na temelju toga kaže što treba ići na izlaz. Opet, nema memorije, to je čisti kombinacijski sklop. Ako je trenutno stanje 0, izlaz je 1. Ako je trenutno stanje S1, izlaz je 0. Ako je trenutno stanje S2, izlaz je 0. To je čisti kombinacijski sklop. Ajmo vidjeti, evo i ova sličica će nam dobro poslužiti. Znači, blok proces koji gleda samo state present. Znači, gleda trenutno stanje. Begin, case. Znači, case state present is. Ako sam u S0, na izlaz Y zapiši 1. Ako sam u S1, na izlaz Y zapiši 0. Ako sam u S2, na izlaz Y zapiši 0. Dakle, ako sam u S0, zapiši 1. Ako sam u S1, zapiši 0. Ako sam u S2, zapiši 0. Inače, ako nisam niti u S0, niti u S1, niti u S2, zapiši nešto po defaultu, ili zapiši 0. Čisto da dobijem kombinacijski sklop. Znači, da svi putevi izvođenja zapišu nekakvu vrijednost unutra. Dakle, to je drugi blok proces. I trebamo sad, opet se vraćamo ovdje, treći blok proces, znači to će biti ovaj registar. Vidite što će biti u njegovoj listi osjetljivosti, clock i prijedlog sljedećeg stanja. Što će definirat? Definirat će trenutno stanje. Znači imat ćemo clock i imat ćemo state next, a definirat će state present, ili kako li se već zovu ti signali, dobro sam rekao. Znači, blok proces koji ovisi o clocku, listi osjetljivosti je clock, begin, ako je falling edge, znači, primijetite, nije u skladu sa slikom. Dakle, ovaj model automata je u skladu sa sličicom koja je u službenim slajdovima. Znači, tamo je uz onaj trokutić, uz signal takta bio i kružić, pa zapravo taj automat reagira na padajući brit signala takta, odnosno mijenja stanje na padajući brit signala takta, tako da ovdje se to ispituje. Znači, ako je falling edge na clocku, tada ažuriram trenutno stanje. Znači, što god piše u prijedlogu sljedećeg stanja, to upisujem kao trenutno stanje. Ako nije falling edge, onda se ovo pamti. Jel? Znači, state present se negdje pamti u nekakvoj memoriji. I to je naš čisti model registra. Evo ga, vidite. Dakle, state present je dvobitni signal, state next je dvobitni signal. Ovo je dvobitni registar. Vratite se sada možda na onaj prvi dio prezentacije gdje smo pogledali onaj odmah drugi model nakon jednobitnog registra. To je zapravo to. Jedina razlika je što ovaj state next, znači ovaj dvobitni vektor ovdje, nije ulaz kao što je tamo bio kod onog osambitnog registra, nego je interni signal čiju vrijednost određuje ovaj ovdje prvi blok proces. Ali ok, dakle za ovaj blok proces to je efektivno ulaz. Znači dvobitni ulaz, ako je falling edge, zapisuje ga u dvobitno stanje. Znači ovo je naprosto dvobitni registar. Ok, evo ga. Nadam se da je ovdje sad priča jasna. Idemo pogledati još Miljev automat. Dobro, kod Miljevog automata treba prokomentirati i ovaj opći model, jednu varijantu koja se zapravo u praksi koristi. Znači, razlika između Murovog i Miljevog automata je u izlaznom kombinacijskom sklopu. Znači, izlazni kombinacijski sklop koji određuje izlaze, kod Miljevog automata, osim trenutnog stanja, na ulazu ima i informaciju o tome što se događa na ulazima.
Znači što je na ulazima samog automata. I na temelju toga može onda definirati što treba postaviti na izlaze tog sklopa. E sad, ako bismo ovo modelirali doslovno prema ovoj ovdje slici, odnosno prema ovom šematskom dijagramu, ovakva implementacija ima problema. Kakvih ima problema? Pa kad radimo digitalne sklopove, mi bismo htjeli da nam se stvari unutra mijenjaju u skladu sa signalom takta. Znači da nema nekakvih asinkronih promjena. I ovaj registar će se doista pobrinuti da se stanje mijenja samo kada signal takta to dopusti. Ali pogledajte što je sa izlazima. Dakle, izlazi su kombinacijski sklop, znači njih generira kombinacijski sklop koji ovisi o trenutnom stanju i to je u redu, znači to se neće mijenjati dok signal takta to ne dopusti, ali ovisi i o ulazima. I sad, tako dugo dok je stanje stabilno, ako mi se slučajno počnu mijenjati ulazi, postoji mogućnost da mi se izlazi počnu mijenjati, a to ne želim. E sad, ono što se zbog toga u praksi zapravo izvodi, jest da se na izlaze ovog osnovnog Mealyevog automata zapravo doda još jedan takozvani izlazni registar. I taj izlazni registar također dobije isti signal takta kao i ovaj registar koji treba zapamtiti trenutno stanje. I sad gledajte što se zapravo događa. Ovaj kombinacijski sklop na temelju ulaza i trenutnog stanja predlaže koje će biti sljedeće stanje, a ovaj kombinacijski sklop na temelju istih podataka, znači trenutnog stanja i trenutnih ulaza, predlaže što treba staviti na izlaze. Kada će ti prijedlozi biti usvojeni? Kad signal takta to dopusti. I sad vidite, ako se ulazi asinkrono počnu mijenjati, prijedlozi izlaza i prijedlog sljedećeg stanja će se asinkrono mijenjati. Ali to ne ide van. Dakle, to vanjski korisnik neće vidjeti. Zato što ovaj registar stabilno čuva stanje, ovaj registar stabilno čuva izlaze koji su bili zapisani na prethodni rastući brit signala takta. Jednom kad se tu sve stabilizira, kad se ulazi smire, kad dođe sljedeći rastući brit signala takta, u ovom slučaju, onda će prijedlog sljedećeg stanja biti usvojen i to će postati novo trenutno stanje i prijedlog izlaza će biti usvojen i to će postati novi izlazi. E sad vidite, naš Mealyev automat ćemo modelirati onda u skladu sa ovom ovdje sličicom. Što to konkretno znači? To znači da će nam trebati prijedlog sljedećeg stanja, treba će nam trenutno stanje, treba će nam prijedlog izlaza. Evo, to sve će biti interni signali. Ulazi i sami izlazi će biti dio sučelja i na temelju toga ćemo moći složiti onda čitavu strukturu. E sad primijetite još jednu stvar. Prijedlog sljedećeg stanja ovisi o trenutnim ulazima i trenutnom stanju. Prijedlog izlaza ovisi o trenutnim ulazima i trenutnom stanju. Pa o istim stvarima o kojima ovisi i prijedlog sljedećeg stanja. Zbog toga kod modeliranja Mealyevog automata nećemo imati jedan blok proces za ovaj kombinacijski sklop, jedan blok proces za ovaj kombinacijski sklop. Ne, napisat ćemo jedan blok proces koji će definirati dvije stvari. Dakle, i što je prijedlog sljedećeg stanja i što je prijedlog izlaza. Znači ovo dvoje ćemo spojiti u jedan blok proces. Ovaj registar i ovaj registar ćemo spojiti u drugi blok proces. I time ćemo zapravo imati dva bloka proces umjesto tri kao kod Moore-ovog automata. Ok, pogledat ćemo to opet na jednom primjeru. Ovaj zadatak, imate ga opisanog u zbirci rješenih zadataka, pa isti taj automat, odnosno to rješenje tog zadatka, zapravo i
preneseno je u službene slajdove, gdje je dan VHDL model mili ovog automata. Evo, ja sam ga samo mrvicu izmijenio u odnosu na ono što imate u slajdovima, pa mogu i prokomentirati što sam napravio. Idemo vidjeti kako će izgledati taj opis. Znači, nakon library use, evo ga, dođe sučelje. Ovaj automat, primijetite, ima dva ulaza. Znači, I1 i 0, to su jednobitni ulazi, ima tri izlaza. O1, O0 i KA. Dakle, KA je pokreta od key available. Znači, ovaj zadatak konkretno modelira jedan automat koji pomaže u nekakvom podsustavu za otključavanje garažnih vrata. Pa zato ovaj KA kao key available. A ove vrijednosti 0, 0, 0, 1 i 1, 0 koje se na ulazima ovim pojavljuju su zapravo nekakvi kodovi koje generira tipkovnica kad korisnik pritisne tipku A, tipku B i tipku C. Ako ništa nije pritisnuto, onda generira 1, 1. I sad, ok, neću ovdje objašnjavati što taj zadatak radi, dakle to možete pogledati u samoj zbirci ako vas zanima. Ovo je naprosto rješenje tog zadatka i to je jedan milijev automat. Ono što mene ovdje konkretno zanima je kako taj milijev automat modelirati VHDL-om, jel? To je pitanje. Dobro, ali ovdje vidimo sučelje. Znači, imat ćemo dva ulaza, imat ćemo tri izlaza i naravno signal takta ćemo imati. Evo ga, i zbog toga ovdje, znači dva ulaza, 1 i 0, insert the logic, tri izlaza, O1, O0, KA, dakle to su tri jednobitna izlaza, out, i signal takta, clock, znači in. To je naš automat 2, njegovo sučelje. Arhitektura, evo ga, znači tri interna signala, kao što sam nagovijestio. Znači, state present i state next, dakle to nam je trenutno stanje, i prijedlog sljedećeg stanja. Znači, oni su std logic vektor, 1 down to 0, dvobitni vektori. Znači, opet imam tri stanja, pa trebam barem dva bita. Ovdje je tablica kodiranja stanja, znači definirana kao tri konstante, S0, S1, S2. Vidite sad koje su kodne riječi ovdje dane. I ovaj treći interni signal je zapravo raspisan ovdje po komponentama. Znači ovo i ovo, dakle ova dva retka ovdje, zapravo čine prijedlog sljedećeg izlaza. Ali gledajte, O je onaj output, znači O1, O0, O1, O0 koji treba biti izlaz de facto, spojio sam ih kao jedan izlaz O koji je dvobitni vektor i onda ovaj KA kao još jedan bit sa strane. Znači to sve je zapravo ovdje. Prijedlog izlaza, ova jedna plava strelica, u našem slučaju su tri bita. Ovdje su deklarirani baš kao tri zasebna bita. Ja sam ih u internim signalima ovdje napravio kao jedan dvobitni vektor O i jednobitni signal KA. Znači O next, prijedlog sljedećeg O i prijedlog za KA sljedeći, što trebaju biti. I sad kad smo riješili taj dio posla, evo ga. Dakle, naš prvi blok proces je blok proces koji definira prijedlog sljedećeg stanja i prijedlog sljedećih izlaza. Njegova lista osjetljivosti su ulazi, znači I1 i 0, i trenutno stanje, dakle state present. Trebamo jednu varijablu, POM, zato da možemo ova dva bita, I1 i I0, spojiti zapravo u jedan dvobitni vektor. Znači, pazite, varijabla POM je std logic vektor 1 down to 0. I prva stvar ovdje u begin, kažemo u POM pridijeli, i sad ovo je operator agregiranja, de facto. Znači, spoji ovaj jednobitni signal I1 i jednobitni signal I0 u dvobitni vektor. I zapiši to onda u ovu dvobitnu varijablu. Primijetite, svakim izvođenjem bloka proces, svi bitovi varijable POM se već u prvom retku definiraju na neku vrijednost, prema tome zbog ovoga neće nastati nikakav bistabil. Znači ovo je obična pomoćna varijabla koja definira ovdje standardni nekakav kombinacijski sklop. I sad što radimo dalje? Znači case state present, dakle idemo po stanjima, ajmo sad gledat malo, idemo po stanjima. Dakle, ako sam u stanju S0, znači when S0, e sad moram reći što će biti prijedlog sljedećeg stanja i što treba ići na izlaze. Ali jedno i drugo ovisi o tome što gledam trenutno na ulazima.
Znači, gledajte, ako na ulazima trenutno gledam 1-1, onda sljedeće stanje ponovo mora biti S0, a na izlaze treba ići 0,0,0. Znači, O treba biti 0,0, onaj KA treba biti 0. S druge strane, ako na ulazima gledam 0,0, onda sljedeće stanje treba biti S1 i na O treba staviti 0,0, a na KA, onaj key available, treba staviti 1. I sad po ostalim slučajima, za 0, 1, za 1, 0. Pa to upravo radimo ovdje. Znači, ako je trenutno stanje S0, ajde sad pogledaj, vidite, tu mi sad služi ovaj POM, znači pogledaj kodnu riječ i 1 i 0. Šta je na ulazima? Ako je na ulazima 0, 0, sljedeće stanje, dakle predlažem da sljedeće stanje, ajmo gledat, znači ako sam u S0 i na ulazima čitam 0, 0, predlažem da sljedeće stanje bude S1, vidite ga, znači sljedeće stanje treba biti S1, sljedeći O treba biti 0, 0, sljedeći O, O next treba biti 0, 0, key available sljedeći treba biti 1, key available sljedeći treba biti 1. Ako je na ulazima 0,1, ako je na ulazima 1,0, iste stvari, jel, samo se mijenja key available je stalno 1, o next je 0,0,0,1 ili 1,0, vidite 0,0,0,1 ili 1,0. A ako je na ulazima 1,1, 1,1, onda sljedeće stanje treba biti S0 i o i key available trebaju biti 0. Znači, za 1,1 sljedeće stanje treba biti 0,0, on next treba biti 0,0, key available next treba biti 0. Dakle, to su informacije sa ovog ovdje luka. Sad, ovaj vanjski case po stanjima. Ako sam u stanju S1, i ona se ponavlja kompletna analiza, jel? Dakle, ako sam u stanju S1 i sad gleda za svaki od mogućih ulaza, koje treba biti sljedeće stanje, što treba staviti na izlaze. I onda se ponavlja dalje. Ako sam u S2, vidite, sad imam zapravo case u case-u. Znači, za svako stanje i onda ovisno o stanju, za svaku kombinaciju ulaza, gledam što predlažem da bude sljedeće stanje i što predlažem da budu sljedeći izlazi. Ok, i to je ovaj ogroman blok proces. I naravno, when others, ako nastupi ona situacija da recimo sve bilo neinicijalizirano, state next predlažem da bude S0, o next 0,0, key available next 0. I time smo onda gotovi. Ovaj drugi blok proces spaja ona dva registra. Znači, ovaj drugi blok proces modelira onaj registar koji pamti trenutno stanje i registar koji pamti izlaze. I sad vidite ih. Dakle, lista osjetljivosti je samo clock. Zašto? Zato što je ovo sklop koji reagira na brid signala takta. Pa ako nema brida, što god ostalo da se mijenja, kog briga, nema nikakvog utjecaja. Tako da u minimalnoj listi osjetljivosti je dovoljno ovdje da imamo samo signal takta. Znači, ako je falling edge na clocku, onda treba ažurirati stanje registara. I onda kaže, evo ga, u state present upiši prijedlog sljedećeg stanja, koji god da je bio. U O1 upiši prvi bit iz onext, u O0 upiši nulti bit iz onext i u KA upiši KA next, znači prijedlog sljedećeg KA. I time smo zapravo gotovi. Znači, ovime smo odmah zapamtili vrijednosti i postavili ih na izlaze. Evo, i to je priča iza modeliranja milijevih automata jezikom VHDL. Predlažem još svakako da pogledate u onom našem kratkom uvodu u jezik VHDL, znači ona skripta koja je dostupna na FERQ. Imate dva poglavlja. Poglavlje 4, modeliranje bistabila, i poglavlje 5, modeliranje strojeva s konačnim brojem stanja, koja još komentiraju evo neke stvari, recimo pojam sinkronosti, generalno koji bi bilo zgodno da pročitate, trebate ga razumijeti, jel? I manje više dalje priča ista ovome što smo ovdje ispričali. Kod modeliranja bistabila, ajde samo da bacim oko na teren. Kod modeliranja bistabila imamo i strukturni model, recimo nekakav,
Pa i to možete pogledati, evo, modeliranje onog osnovnog SR bistabila, odnosno S komplement, R komplement bistabila i tako dalje. Tako da svakako preporučam pogledati te stvari prije nego što dođete na sljedeću laboratorijsku vježbu. Evo, hvala lijepa na pažnji i toliko od mene za uvodna predavanja o jeziku VHDL.